Od Luke Dubrovnik do Pila, relacija je koju inače obavlja povremeni prijevoz, no ranije ovog tjedna autobus javnog gradskog prijevoza Libertas vozio je upravo na toj dionici. Kako su iste gradske tvrtke pojasnili za druge lokalne medije, unajmila ih je cruising tvrtka za prijevoz putnika, a istaknuli su kako takvu uslugu najma vozila s vozačem nude dugi niz godina, no kako ih je korona u tome omela. Iz udruge Raguza Bus, koja se bavi povremenim prijevozom, ne gledaju blagonaklono na ovaj potez gradske tvrtke. Pa mi gledamo na to s jednim velikim podsmijehom, budući da radnje koje poduzima Libertas su protuustavne i mimo brojnih zakona koje smo već do sad objašnjavali. Tako da definitivno da će udruga autobusera Raguza Bus pravnim putem se boriti za svoja prava. Kažu, njihova pravna služba nastojaće dokazati da su u pravu, a tvrde da zato imaju i snažne argumente. Znači, točka Ustava broj 49 zabranjuje monopol, to je upravo ono što se sada ovdje radi. Što se tiče Libertasa, to je firma koja se bavi javnim gradskim prijevozom. Mi svakodnevno se više i više svjedočimo brojnim žalbama građana, kako Dubrovnika, tako i okolice, koliko su loše povezani. Pa naprosto nevjerojatno da jedna tvrtka koja bi se trebala, koja je osnovana da bi se bavila javnim gradskim prijevozom, upravo taj isti prijevoz ignorira. Inače, gradonačelnik je i na protekloj sjednici gradskog vijeća, kad je bilo riječi o kupnji autobusa, govorio kako Libertas neće biti konkurencija povremenom prijevozu. Lukić kaže kako takve izjave nemaju nikakvog smisla. Kako možemo pričati o tome da nije konkurentno? Broj jedan je to što se Libertas financira javnim novcem, znači to je nešto što plaćaju svi građani Dubrovnika, dok se mi financiramo vlastitim sredstvima. To je broj jedan. Broj dva, što bi definitivno osporavao to što je gradonačelnik rekao, je mi moramo plaćati zaustavljanje na Pilama, dok Libertasovi autobusi ne plaćaju zaustavljanje na Pilama. Tako ne znam u kojem to segmentu gradonačelnik smatra da oni nama nisu konkurentni. Izjavu iz Libertasa na ovu temu tražili smo ranije ovog tjedna, a nakon što nismo dobili povratnu informaciju, danas smo poslali upit. Zanimalo nas je mogu li nam i službeno potvrditi da se Libertas ponovno bavi komercijalnim prijevozom, koliko toga zarađuje i hoće li nastaviti obavljati ovakvu vrstu prijevoza i u nastavku ove godine. Odgovor još čekamo.